Erezija, musko, duša žrtve sa Isusovim ranama. Rođenje i rani život. Terezija Musko rođena je u malom mjestu Kajako, sada Caserta, u Italiji 7. lipnja 1943. godine u siromašnoj, tipičnoj južnotalijanskoj obitelji poljoprivrednika Salvatorea i njegove supruge Roze Zulo Musko. Bila je jedna od 10 djece, od kojih je 4 umrlo u ranom djetinjstvu. Njezina je majka Roza blaga i milosrdna, koja se uvijek nastojala pokoravati svome mužu. Njezin otac Salvatore, s druge strane, imao je žestoku narav i bio je vrlo lako srdit. Njegova je riječ bila zakon i morala je poslušati. Cijela je obitelj trpjela zbog njegove grubosti, osobito Terezija, koja je često bila izvrgnuta njegovoj okrutnosti. Teško djetinjstvo. Kad se Terezija rodila, Europom je bjesnio Drugi svjetski rat, uzrokujući u mnogim zemljama velike teškoće u životima ljudi. Siromaštvo je bilo sve veće, a Terezija i njezina obitelj trpjeli su teške posljedice rata. Obitelj često nije imala hrane, kao i sve drugo što je potrebno za život. To je sve znatno djelovalo na njezinog oca Salvatorea, koji je iz dana u dan postajao sve više razdražljiv, često je psovao i proklinjao. Što se tiče Terezije, ona je počela raditi kućanske poslove u ranoj nježnoj dobi i vrlo je rano naučila žrtvovati se u korist drugih. A cijeli njezin život bio je žrtvovanje i darivanje sebe. Često je bila bolesna. Patila je od raznih bolesti koje su vjerojatno bile posljedica nedostatka hrane i siromaštva uzrokovanog ratom. Najznačajniji od svega je bio Terezin molitveni život i njezina pobožnost, te njezina zrelost koja nije bila uobičajena djetetu njezine dobi. Djevica Marija se ukazuje. Kad je Terezija imala 5 godina, vidjela je prvi puta kako pada jaka tuča. Napola odjevena, istrčala iz kuće ne znajući da je to opasno. Podigla je ruke i pokušala uhvatiti komadiće leda. Njezin je zabrinuti otac odmah potrčao za njom, pljusnuo ju po licu i prisilio je da se vrati u kuću. Ubrzo, nakon toga, pojavila se vrlo lijepa gospođa. I Terezija je rekla gospi o batinama koje je dobila od oca, ali gospa joj je vrlo nježno rekla: "Gledaj, kćerkice, tvoj otac dobro mislio i nije ti namjeravao nanijeti ništa nažao." Vjeruje se da je to bilo prvo ukazanje blažene djevice Marije u Terezinom životu. Kasnije je prisutnost Madone postala tako česta da se s pravom može reći da je Terezin rani život bio snažno pod utjecajem i vodstvom naše blažene majke. Što se tiče ovoga, Terezija je sama napisala u svom dnevniku: "Moram reći da je od moje 6. godine nadalje nebeska majka postupala posebno prema meni. Bila je sa mnom kad sam obavljala kućanske poslove, kad sam molila, pa i onda kada sam se igrala. Ona je bila moja zaštitnica i moja tješiteljica. Jedna stvar koju uvijek naglašavala i koja me se posebno dojmila je
prikaži svoje žrtve i svoje patnje za griješnike. Terezija, voliš li me? Jednog dana kad je još bila mlada, Isus ju je upitao: Terezija, voliš li me? Djevojčica je odmah odgovorila: Da. Tada je upitala Isusa: I ti voliš mene? Isus je odgovorio: Toliko te volim da bih bio spreman samo za tebe ponovno biti razapet. I Isusovo pitanje, voliš li me, ostavilo je duboki trag u srcu male Terezije, a njezin radosni odgovor bio je: Da, da, uvijek da, kao što je kasnije napisala u svom dnevniku. Isus ju je zvao da se ujedini s njime za obraćenje i spasenje grešnika, a njezin da ju je privukao sve bliže njemu. Da bi se ujedinila s njim i bila poput njega, morat će trpjeti i naučiti žrtvovati se za druge, pa je tako počela bolno, ali radosno poslanje duše žrtve koje joj je Bog namijenio. I ne samo da su je u najmlađoj dobi vodili Isus i Marija, već ju je njezin anđeo čuvar naučio da se žrtvuje i da se daruje u zajedništvu s Isusom. Poziv za patnju u zajedništvu s Isusom za spasenje duša. Terezin put sjedinjenja s Isusom bio je put križa. To joj je Isus pokazao u viziji o sebi u kojoj nosi križ, patnju i krvarenje na tom putu. Tako je zapisala u svom dnevniku. Sama sam bila kod kuće kad se Isus pojavio s ogromnim križem na ramenima i pokazao mi svoja bićem izranjena leđa puna otvorenih rana. Svojim rupčićem sam mu obrisala krv koja je tekla sa lica i iz rana. To nije moglo biti drugačije. Ona je bila pravi Kristov sljedbenik i kao takva izabrala je put križa. Ne samo to, ona je često dragovoljno patila zbog spasenja grešnika, kao što je zapisala u svom dnevniku. Od svoje 6. godine pronašla sam načine kako trpjeti. Napravila sam užas mnogo čvorava i čvrsto ga vezala oko bokova. Svaka bol, svaka rana je bila žrtva za grešnike, za duše u čistilištu, za duše u opasnosti da odu u pakao i za one koji griješe protiv čistoće. Duboko siromaštvo, ruka pomoćnica preživljavanja. U to vrijeme je njezina obitelj bila siromašna, a situacija je postala još gora zbog epidemije gripe. Cijela je obitelj ležala u krevetu. Još jednom Terezija se obratila Madoni za pomoć, nakon čega je anđeo došao i rekao: Nebeska majka me je poslala da vam dam ovaj novac. To je dovoljno za tjedan dana, ali nemojte nikome reći kako ste došli do tog novca. Neka ostane tajna. Kad je Terezija dala novac majci, njezina je majka to zahvalno primila i sretna je otišla kupiti namirnice. Ali Terezija imala strašnu scenu sa svojim ocem. Želio je znati tko je dao novac i zašto. Ona mu nije htjela reći jer je anđeo rekao da to ne kaže nikome, pa ju je otac optužio za krađu, udario ju je, prokleo, pa čak i pljuvao na nju.
Za kaznu ju je natjerao da s majkom svako jutro odlazi prodavati povrće. Bilo je vrlo teško raditi jer su morali ustajati u 4 sata ujutro i na leđima odnijeti povrće do nekoliko kilometara udaljene tržnice. Obično su morali stajati tamo cijeli dan i pokušati prodati svo povrće. Tako je njihov dan često trajao od ranog jutra do u kasno poslijepodne. Na kraju dana su majka i dijete bili premoreni i iscrpljeni. A kako ih je otac primio? Ljutito i prezirno kao i obično, psujući ih je često otjerao u krevet bez jela. Bio je to pseći život, zapisala je Terezija u svom dnevniku. Ipak, čini se da je Isus takav način života priredio, ili barem dopustio, da joj pomogne priviknuti se na žrtve i patnju već u ranoj mladosti. Blažena djevica Marija se ukazuje Tereziji. U dobi od 7 godina, 11. srpnja 1950. godine, blažena djevica Marija joj je rekla: "Kćeri moja, od tebe će se tražiti da puno trpiš. Morat ćeš ići iz jedne bolnice u drugu, od jednog do drugog liječnika i nitko ti neće moći pomoći i izliječiti bolesti koje će ti Bog poslati. Te patnje su neophodne jer su grijesi ovoga svijeta veliki. Previše ljudi ranjava srce moga sina. Ako se ne pokaju, Bog će poslati ovom svijetu strašnu kaznu i katastrofu. Zato te molim da moliš i daješ zadovoljštinu kao naknadu za njihove grijehe. Bićeš poput mene." Sveti Padre Pio se javlja Tereziji. Prvi studenoga 1950. godine, blagdan svih svetih. Terezija otišla na svetu misu. Prije nego li je počela misa, prišao joj je časni svećenik i rekao: "Dijete, preporučujem da se molite za duše u čistilištu za koje nitko ne može moliti." Terezija je pitala svećenika kako mu je ime. "Ja sam Padre Pio," odgovorio je smiješeći se. "Isus mi je rekao da ti javim ovu novost. Jednog dana ćeš biti poput mene. Pogledaj." S tim joj riječima pružio ruke i pokazao joj stigme koje same od sebe dobio. Onda ju je blagoslovio i nestao. Pozvana na žrtvu i patnju. Iz ljubavi prema Isusu i za obraćenje grešnika, Terezija je bila spremna preuzeti na sebe sve što god je Bog dopustio ili joj poslao. Nije morala dugo čekati. Započelo je sa snažnim bolovima u trbuhu, visokim groznicama i s koljenom koje je nateklo do takve veličine da se liječnik odlučio na operativni zahvat, ali bez uspjeha. Ove bolesti su joj nastavile uzrokovati teške boli i patnju, a nakon 1 godine je oboljela od upale lijevog krila pluća. Njezine godine mladosti su prolazile u boravku i liječenju u nekoliko različitih bolnica. "Hoćeš li mi pomoći da neko vrijeme napustim ovaj križ?" Prvi kolovoza 1952. godine u dobi od 9 godina Terezija je bila u dubokom snu. Našla se na trnovitom putu, tamo je upoznala raspetog Isusa koji ju je pitao: "Kćeri moja mala, hoćeš li mi pomoći da neko vrijeme napustim ovaj križ?" "Da,"
Odmah je odgovorila. U tom je trenutku osjetila da su je uhvatile neke osobe koje su je rastegle po križu i pribila ju na njega. Kad se Terezija probudila iz svog sna, odjednom je postala svjesna bolnih rana na rukama, nogama i na srcu. Razumljivo, u početku je bila prestrašena, ali tada se sjetila na viziju Padre Pija koji je pokazao svoje stigme i rekao joj: jednoga dana bit ćeš poput mene. To ju je utješilo, a zatim je razmišljala o tome kako je Isus mogao baš izabrati nju. Siromašno, jednostavno seljačko dijete. Smatrala se potpuno nedostojnom, da je nitko. Ali uskoro joj je Isus objasnio: kćeri moja, volim izabrati skromne, krotke i ponizne. Nakon nekoliko dana stigme su privremeno nestale, da bi se za nekoliko godina vratile, kako ćemo uskoro vidjeti. U nebeskom viđenju 1. studenoga 1952. godine, dok je molila u crkvi, Terezija vidjela stup na čijem vrhu je stajao papa kojega je držao uspravnim zlatni lanac. Stup, koji simbolizira katoličku crkvu, nesigurno se naginjao od jedne do druge strane i odjednom je Terezija čula zahtjev: jesi li spremna podržati taj stup u ovim teškim vremenima? Pitanje je zabrinulo Tereziju, ali ona je odgovorila bez okljevanja: da, tvoja će volja biti ispunjena. I nekoliko dana kasnije Terezija je u snu vidjela mnoge ljude kako proklinju i psuju. Iz njihovih očiju, ušiju i usta izlazili su vrući plamenovi koji su se odmah pretvarali u ružne zmije. Nakon toga sna Terezija je napisala: bila sam užasnuta na pomisao da bi moj otac mogao postati poput jednoga od tih ljudi u očima Boga, ako nastavlja s užasnim psovkama. Pa sam svome ocu rekla o tome snu. Priča o snu imala je neposredan učinak i otac je počeo manje psovati i proklinjati. U međuvremenu Terezija je nastavila moliti i trpjeti za svećenike, crkvu, duše mrtvih, za bludnike i bogohulnike. Terezija Musko je u svojem dnevniku zapisala ove riječi Majke Božje: mnogi ljudi probadaju već toliko rastrgano srce moga sina. Ako se ljudi ne pokaju, otac će kazniti svijet velikom kaznom, što će biti katastrofa, rekla je Gospa 15. lipnja 1950. godine. Veliki rat će se dogoditi. Biće mnogo mrtvih i ranjenih u trenutku kada Sotona proglasi svoju pobjedu. Tada će svi ugledati moga sina koji će se pojaviti na oblacima, a zatim će suditi onima koji su gazili njegovu nevinu i božansku krv. I moje srce će pobijediti, rekla je Gospa 20. svibnja 1951. godine. Otac će kazniti čitav ljudski rod velikom kaznom, rekla je Gospa 13. kolovoza 1951. godine. Mnogi znanstvenici pronalaze oružja kojim će u nekoliko trenutaka biti moguće uništiti veliki dio čovječanstva. Bog će kazniti čovječanstvo većom kaznom od one općega potopa. Ako se tako nastavi kao što je sada i ako se čovječanstvo ne obrati,
vidjet ćete kako će veliki i moćni, mali i slabi zajedno propasti, rekla je Gospa 23. lipnja 1973. godine. Priprema se novi rat. U zemlji u kojoj se rodio Spasitelj, moj sin ljubljeni, i neće se zaustaviti. Izgledat će kao da se radi o miru, ali to nije istina, jer će se roditi veliki rat. Tamo dolazi velika kazna od neba i zemlje, rekla je Gospa 10. listopada 1973. godine. Ponovno se pojavljuje Sveti Padre Pio i pomaže Tereziji položiti zavjet djevičanstva. 15. listopada 1963. godine u 13 sati i 30 minuta Terezija, sada 20-godišnjakinja, bila je sama u kući. Čula je kucanje na vratima i kad je otvorila, na vratima je bio redovnik koji joj je rekao da je došao donijeti joj svetu pričest. Činilo se da je redovnik bio Padre Pio iz Pietrelcine. Nakon pričesti, Terezija i redovnik zajedno su molili. Zatim ju je upitao: "Dijete, hoćeš li posvetiti svoju nevinost Svetoj Gospi?" "Da," rekla je Terezija. Onda je redovnik diktirao sljedeću molitvu koju je Terezija zapisala u svoj dnevnik. "Oh, najdraži Isuse, pogledaj svoju sluškinju na vrhuncu sreće. Hvala ti što si me izabrao. Dajem ti zavjet, služit ću ti dušom i tijelom u čistoći djevičanstva. Dopusti mi da budem mrtva za sve putove svijeta. Ja ne pripadam sebi, ja pripadam tebi. Radije bih izgubila život nego tebi bila nevjerna. Sveta Mario, Majko Kristova, molim te, budno me čuvaj i zaštiti moje djevičanstvo i spasi me od bilo kakve ljage. Sveta Džema, Sveta Terezija, Sveta Marija Goreti, molim vas, drage sestre, pomozite mi da ostanem vjerna mojem Bogu i mojem zavjetu i dajte mi malo ljubavi koju imate za Isusa." Terezija Musko posebno je častila Svetu Džemu Galgani, Svetu Mariju Goreti i svoju imenjakinju Svetu Tereziju iz Avile. Zanimljivo je da ih je otac Pio uključio u molitvu koju je dao. Usput i sam Sveti Padre Pio bio je poznat po svojoj predanosti Svetoj Džemi. Jedan dana kasnije isti redovnik je diktirao još jednu molitvu koja je izvrstan program života za Bogu posvećenu djevicu. Terezija je zapisala taj tekst u svoj dnevnik. "Isuse, prije nego što te vidim u nebu, ovdje ću živjeti svoj život kao mala hostija ljubavi. Kao što je tvoja hostija u svetohraništu, želim biti bijela i čista, između oltara i neba, zajedno s tobom i posvećena tvoje slavi. Poput hostije u rukama svećenika, tako ću biti u rukama mojih nadređenih. Želim biti žrtvena hostija i želim preuzeti svaki križ, bez obzira na njegov izgled ili oblik. Amen." Patnje koje joj je nanio otac. Terezije primanje Isusa u svetoj pričesti značilo sve. Teško je mogla živjeti bez pričesti. Koliko je Terezija patila zbog zabrane svoga oca, koji nije želio dopustiti svećeniku da joj u kuću donese svetu pričest. Jednoga dana Terezija se ohrabrila i otvoreno je rekla ocu: "Beskorisno je reći ljudima da me uhode hoću li primiti svetu pričest, želim primiti pričest." Nakon što je to rekla, uskoro je zatražila od prijatelja da joj svećenik donese pričest.
Došao je i dao je Tereziji hostiju, što ju je jako usrećilo. No kada je otac čuo za to, reagirao je na đavolski način. Otišao je toliko daleko da je počeo psovati i proklinjati Madonu. Ovo je jako povrijedilo Tereziju, tako duboko da je rekla ocu: "Napuštam ovu kuću." "Dobro," odgovorio je, "upravo to i želim, učinit ćeš mi veliku uslugu." Takve bolne patnje nisu začudile, jer se ona davno predala Isusu kao žrtvovana duša za spasenje duša i ona je doista osjetila težinu ove strašne situacije, ali je ipak uspjela moliti: "Isuse, znaš, ako bih imala i 1000 života, da ću ih sve žrtvovati za tebe i tvoje svećenike." U drugoj prilici njezin otac postao uvjeren da je opsjednuta, jer je uvijek bila bolesna i djelovala tako drukčije od većine svih ostalih. Odlučio je da bi morala biti egzorcizirana, ali nije želio nikakvu pomoć svećenika, te je za to odabrao prizivača duhova. Njezin je otac platio seanse, tijekom koji su Tereziju udarali po licu i vodom ju polijevali po glavi. Terezija je rekla ocu: "Ako mi želiš pomoći, kupi lijek koji je liječnik propisao, umjesto da novac trošiš na prizivača duhova." Otac joj je tada rekao da ona želi samo biti djevojka koja živi od novca svojih roditelja. Više ju nikada nije tako zlostavljao. Jednog je jutra, kad je imala visoku temperaturu, otac je ušao u njezinu sobu, pljunuo joj u lice i izvukao iz kreveta vukući za kosu. Zatim je otišao do svojih polja, ostao tamo mjesec dana u jednoj od svojih staja, ne vraćajući se, tako da nije morao gledati Tereziju. Vratio se kući samo pod uvjetom da više neće morati ponovno ući u njezinu sobu. Ovi događaji daju barem neku ideju o tome što je sve Terezija pretrpjela od svoga oca. Ipak, uvijek je molila za dušu svoga oca i često bi molila Isusa za milosti u očevo ime. Da okonča ovu priču s ocem, Terezija se preselila iz svoje kuće i otišla živjeti u Kasertu, a njezin otac ju nije više želio vidjeti i dalje odbijao vidjeti ju sve do svoje smrti. Terezija se nastavila žrtvovati i moliti za njega, a došlo je vrijeme kada je Isus rekao da njezin otac ima još samo kratko vrijeme života. Tako ju je Isus upozorio da mu se približava smrt i ona je posljednji put pokušala posjetiti ga nekoliko tjedana prije smrti, a on ju je još jednom odbio.